U sklopu kateheza za mlade i odrasle u župi Svetog Ivana Apostola i Evanđelista u Mostaru održano je predavanje na temu Misionar Kristov. Širenje kršćanskih vrijednosti, ali i ostala iskustva s vjernicima je podijelio don Bernard Marijanović, misionar u Tanzaniji. Dosta godina u ovoj župi djelovao kao župni vikar i prigoda i zgoda, budući da se sada u ovo vrijeme nalazi u našim hercegovačkim krajevima, da ga pozovimo kao gosta i da nam uživo uputi živu riječ kao misionara Kristova koji djeluje u misijama. Za većinu ljudi pojam misija usko je vezan za one koji polaze na put u Afriku ili Aziju, kako bi donijeli radosnu vijest u krajeve gdje ljudi još nisu upoznali Krista. Don Bernarde, što vas je potaklo da odete u misije u Tanzaniju? I odmah pa najozbiljnije pitanje, ako imaš to lakše. Dobro, ja sam o tom već razmišljao duže vremena, tako da se nije to moglo do sad ostvariti, ali evo, unazad 3 godine, tako biskup je dozvolio i moja želja je bila od prije i tako onda smo našli taj zajednički termin i jezik i sad sam dolje. Pa evo, što ste najviše naučili od ljudi u Tanzaniji? Najviše? Da, to je baš dobro pitanje. Evo, obično misionari do dolje kao da nešto nauče taj puk dolje, ali evo sigurno da i mi, ajmo reći sa zapada, od njih možemo dosta toga naučiti. Jedna od tih stvari je sigurno biti strpljiviji i nezabrinutiji za život nego što smo mi to ovdje. Koju poruku možete uputiti nama ovdje iz perspektive svećenika koji djeluje u Tanzaniji? Pa evo, mi smo dole zapravo otišli i dole smo poslani s porukom za taj narod dolje. Evo sad me pitate što mi donosimo poruku ovdje nazad. Ali evo, možda ovo što sam upravo malo prije spomenuo, naučili smo se i učimo se dolje biti strpljivi i imati više vremena za sve i za sebe, ja i za druge. I nekako na taj način, evo, možda ovaj naš brzi život koji živimo ovdje na neki način usporiti, jer šteta je da tako brzo prolazi. Don Bernard će nastaviti širiti Božju riječ i potrebitima pomagati kako bi živjeli bolje i duhom i tijelom.